Život je pun stresa i može biti teško postići duševni mir. Mnogi ljudi se čak i ne sjećaju kad su posljednji put osjetili mir. Jednom kada shvatimo da smo ono što mislimo, možemo promijeniti svoj život odabirom razmišljanja o drugim stvarima. Evo 7 citata koji se mogu usvojiti kao životne filozofije. S ovim filozofijama možemo upravljati teškim vremenima, možemo biti sretni i opušteni, izbjegavati stres, biti uspješni i preuzeti kontrolu nad svojim životom. Umjesto da osjećamo da se život događa nama i da smo prepušteni na milost i nemilost okolnostima. Možda jesu kratke, ali dobro služe kao podsjetnik. Sreća je izbor. Budi svoj. I ovo će proći. Živi život bez osjećaja krivnje. Cijenite svoje vrijeme. Budite zahvalni. I postavljajte ciljeve svaki dan.